Evo, danas smo se okupili na ovoj završnoj konferenciji povodom ovog našeg zajedničkog projekta Od baštine od trapista do graničara. Povezala nas je jedna slična baština i jedan zajednički interes u razvoju jedne nove turističke destinacije. I upravo ta baština trapista, zatim Lipicanaca i termalnih voda iz Lipika, te povijesti graničara bila je jedan temelj i preduvjet za razvoj nove prekogranične suradnje. Proveli smo jako puno zajedničkih aktivnosti i na taj način doprinijeli razvoju turizma i očuvanju prirodne i kulturne baštine. I na taj način učinili naše gradove atraktivnijim za nove turiste i za ugodni život svih naših građana. I nije samo to, nego smo upoznali i nove ljude, nove prijateljstva, nove suradnje i dobili neke nove ideje za neke nove projekte. I tu treba sve pohvaliti koji su u tome sudjelovali. Ja vjerujem da će biti jedan novi korak za jednu novu prekograničnu suradnju.